Bit čovjeka je razvoj. Ne samo život na zemlji, nego i život u nebu će biti zapravo stalni razvoj. Jer čovjek će uvijek razvojem svojim ići u susret i suobličenju sam stvoritelju svijeta. Budući da je stvoritelj svijeta bezgraničan, odnosno apsolutan, i prema tome nema kraja, to znači da se nebo sastoji u stalnom, stalnom hodu prema Bogu, a da nikad ne stigneš do kraja, do konačnoga, jer bi ti me predstalo nebo. Zauvijek razvoj. Ako tako mislimo, onda je strahovito važno ovdje na zemlji razvijati se. Previše smo naučeni svaki dan činiti isto, misliti isto, jesti isto, raditi isto. Neko reka da svoj stan jedan puta uredimo, onda ga držimo godinama i desetljećima na isti način. Bar da skineš koju sliku pa ju zamijeniš. Makar da promijeniš slike pa one koje su bile lijevo staviš desno, one koje su desno lijevo. Pa makar da na neko drugo mjesto postaviš stol, drugačije stolice, drugačije cvijeće, već bi bilo drugačije. Najgore što ti se može u životu dogoditi jest da se uopće ne razvijaš, da ništa ne mijenjaš, a to znači ne misliš, ne govoriš, ne činiš. To znači da vrijeme ide naprijed, a ti ostaješ. I naravno događa se da si mrtav, ne ideš s vremenom, a ti ne možeš biti izvan vremena i prostora. A ti sebe međutim zadržaješ da nisi u vremenu. Jer biti u vremenu znači biti stalnoj promjeni. Stalno si drugačiji. Uvijek nove misli, nove riječi, nova gledanja, nova otkrića, novo zdravlje. Sve novo drugačije. Kako ambijent, tako i ti. Razvijati se. I tako, bezbrojni vjernici uvijek na isti način shvaćaju Boga. I sigurno tome pomažu upravo etablirane religije. Razne religije u svijetu imaju svoje, dakle, dogme, imaju svoje slike o Bogu. Ali imaju i ljude, bilo proroke, bilo svećenike, bilo učenjake, teologe ili tome slično, koji čuvaju tu sliku Boga i ne daju da se išta tu promijeni. Zamislite stvoritelja koji se uvijek mijenja i drugačije, a čovjek ga uvijek gleda na isti način. Kad promatramo povijest čovječanstva, onda vidimo kako se slika Boga mijenja. Kad gledamo također crkvu, onda vidimo kako se od početka toliko toga promijenilo. Mi smo u crkvi imali u početku, u prva tri stoljeća crkve, ili u prva dva još više, čitavu eksploziju teoloških razmišljanja, teoloških stavova, uvijek novih i drugačijih i različitih. Razlika između crkve i religije je u tome što crkvene dogme nisu neki čvrsti stavovi, neke čvrste formule poput matematike koje se ne mogu mijenjati. U crkvi postoji i u teologiji takozvani razvoj dogmi. Ali ne samo to. Božja riječ koju nam je Bog dao i koja je pisana i predana, to je riječ koja se strahovito razvija. Čovjeku i mi, vjernici, uvijek shvaćamo drugačije, na drugi način. Živimo drugačije, doživljavamo drugačije, imamo nova iskustva s njom. I zato postoji neprestano potreba za koncilima, za sinodama, za teološkim razmišljanjima. Neprestano, čim teolozi prestanu misliti 10 godina, ili čim jednako misle o Bogu, o crkvi i svemu, oni su zaostali i oni zaustavljaju razvoj crkve. Tim onemogućuju da vjernici mogu ići u korak s Bogom, da tako kažem, u korak s vremenom i da mogu uvijek ljudima koji su u tom vremenu i koji žive danas dati baš onu sliku koja je njima najpotrebnija. Biti moderan, ići u korak s vremenom, biti suvremen je neophodna pretpostavka da bismo mogli navještati ljudima radosnu vijest i da bi nas ljudi čuli i razumjeli. Strašno kad ljudi današnjice čuju neke riječi iz davne prošlosti i ništa razumiju. Kad slušaju i gledaju davne neke obrede koji ništa im više ne kazuju. Znate koliko je drugi Vatikanski sabor promijenio i način govora, uzmite samo Gaudium et Spes, i način gledanja na Boga i na svijet.
ali koliko je promijenio liturgiju, sakramente i slično, koliko je prilagodio suvremenom čovjeku. Samo je ono tragično pitanje koje znaju iznijeti teolozi, a to je da koncil još uvijek nije prihvaćen. Da ljudi vjernici, dakle, pa onda i neki možda teolozi, više vole stare slike. Staro im vino je bolje nego novo. I ne primaju novo. Ostaju na starim formama. I misle da su stare forme jedino sposobne da sačuvaju vjeru u narodu. Što je sasvim, sasvim krivo. Božja riječ je uvijek ista. I ona se ne mijenja. Ali ona raste. Ona se razvija. Ona je uvijek drugačija. Ona je uvijek svestranija. Se nam više i više otkriva svijet. Jednako je tako i znanost. I znanstvenik koji nije sposoban misliti uvijek drugačije. Filozof koji uvijek misli na stari način, a ne misli nikad suvremeno drugačije, prema podacima koje danas ima iz kemije, fizike, matematike, iz humanističkih i prirodnih i tehničkih znanosti. Ako ne misli u skladu s time, on je zaostao. I on zaustavlja razvoj. On omogućuje ljudima da žive sve sretnije, sve razvijenije. Evo kako je potrebno biti napredan. Svaki dan se razvijati, misliti, govoriti, odlučivati se i zakoracati. Tko je čovjek? Ostaće pitanje na koje se nikad ne može do kraja pronaći odgovor. Je li čovjek ono biće kako ga mi sebi predstavljamo? Ili ono biće kako je u sebi? Možemo li mi uopće spoznati stvari u sebi? Ili spoznamo samo prema tome kako ih vide naše oči? I kako ih posreduje naš mozak i naš um? Ako samo kažemo da materija koja je oko nas nije to kako ju mi vidimo, nego zapravo unutra energija, pozitroni, neutroni, elektroni, to su strujanja. To su stalne promjene i mijene i jurnjava. Ako samo to pomislimo, onda se pitamo, pa što je onda materija? Mi ne vidimo energiju. Mi ne doživljavamo da je, da na primjer, tvoj pod i tvoj strop i tvoja stolica energija. A ona to jest. I kad polako shvatimo da mi neprestano spoznajemo sve stvari tako da uzimamo stare neke modele u sebi, stare okvire, slike koje smo zapamtili i kojima imamo iskustvo i u te slike stavljamo nove. Znamo da je filozofski opće čisto abstraktno se ne može misliti bez određenih slika. A slika su nešto što je u nama već prisutno od prije. Prema tome i kad spoznajem nešto, bilo u svojim mislima, bilo sa razmišljanjem na bilo koji način, istraživanjem, tada uvijek to što sam našao stavljam u svoje okvire i tu ispitujem unutra je li to nešto što ja mogu izreći, staviti kao pojam i staviti u svoje arhive. I ako dođe nešto sasvim drugačije, sasvim novo, tako da ne možemo staviti u svoje dosadašnje okvire, zapravo ne možemo ništa ni reći o tome. To izgleda kao da za nas više i ne postoji. Jednostavno naše oči ne mogu to vidjeti. Naše uši ne mogu to čuti. Jer naš mozak to ne može preparirati u pojmove. Kad tako, dakle, promatramo svijet, onda ostajemo zapanjeni kraj svega. Mi imamo, dakle, svoje spoznajne sposobnosti. To su naše sjetilne oči, uši, okus, miris, doticaj, dodir. Ali mi imamo, dakle, i intelektualne sposobnosti, spoznaje. Imamo razumske, ali imamo i umske. Imamo i osjećajne sposobnosti, imamo i moralne sposobnosti spoznaje. Bezbroj načina kako spoznajemo. Ali opet, ono što mi i kako mi spoznajemo, to je uvijek
način kako se mi možemo time služiti, kako možemo mi mirno to prihvatiti i u tome živjeti. Naše oči nama, dakle, donose naš pot po kojem mi hodamo, nogostup po kojem hodamo, kuhinski pod. Međutim, znanost, fizika i tako dalje nam govori, ne, pa to nije pod, to je energija. Ti hodaš po energiji. To bruji, to eksplodira. To su strahoviti vjetrovi unutra. Ti to ne vidiš. A kad bi se to događalo, dakle što nam kaže znanost i fizika, mi bismo se užasno prestrašili. Da li bismo uopće mogli živjeti? Drugim riječima, mi spoznajemo samo onaj dio stvarnosti koji nam posreduju naše sposobnosti. A to znači da neizmjerno puno toga ostaje nama nespoznatljivo. I zašto treba poći od ovoga svijeta? Zašto treba, mi kažemo, umrijeti? A zapravo promijeniti cijeli način gledanja, spoznaje i tako dalje. To je zapravo prijeć na drugi svijet. Trebamo upravo zato kako bismo spoznali cjelovito sve što postoji. Kako ne bismo ostali samo na ovom okrnjenom, ograničenom, na samo ovom malom segmentu stvarnosti. I sad zamislite, ako već ova stvarnost oko nas je tako nespoznatljiva nama do kraja. Jer mi nemamo sve mogućnosti da ispoznamo kakav je tek stvoritelj svijeta. Kako je strahovito važno neprestano i neprestano ga sve više i dublje i sve stranije misliti, shvaćati, gledati, promatrati ga, razmatrati i živjeti, da bismo ušli neizmjerne mogućnosti spoznaje i života. Sutra dan doći će k tebi, a da ti ne možeš odrediti da li ćeš ga dočekati ili ne. Sutra dan će doći, a da ti ne znaš da li ćeš biti zdrav ili bolestan, da li će ti se nešto dogoditi. Ti ne znaš da li će tvoja kuća ostati ili neće. Tvoj auto, tvoji prijatelji da li će ostati. Ništa o tome ne znaš za sutra. I ti se možda spremio već kako ćeš sutra uzeti odijelo, kako ćeš se oprati, obući, obrijati, urediti. I kako ćeš poći možda, ako si katolik, na svetu misu. A onda kako ćeš poći možda na izlet, otići nekud u vikendicu, otići na skijanje, otići na kupanje. Da li je to priprema za sutrašnji dan? Time što tako činiš i pripravljaš se, ti ništa ne odlučuješ o sutrašnjem danu. Sve o sutrašnjem danu ovisi da li ćeš ti to moći sve ispuniti što si planiraš. Ali postoji jedan način da ipak ti kreiraš sutrašnji dan, a ne da sutrašnji dan kreira tebe. Postoji dakle mogućnost da ti sebe mijenjaš. Sjetimo se samo epigenetike. Sjetimo se dakle toga znanstvenog promatranja vode koje su Japanci načinili. Sjetimo se također riječi i sjetimo se onda kad počneš misliti i govoriti dobro, kako ti se dosta događa zdravlje, mir, mijenja se tvoj brak i tvoja obitelj i tvoja firma. Sjeti se dakle da ti u sebi nosiš mogućnost da promijeniš sve oko sebe. A na koji način to možeš promijeniti i mijenjati? Sve možeš mijenjati ako se ti mijenjaš. Jer ako ti ostaješ isti kao jučer, onda ćeš vidjeti stvari iste kakve su bile jučer. Ćeš biti zaostao, konzervativan. Ali ako se ti promijeniš, ako ti svoje misli promijeniš, ako vjeruješ da možeš biti zdrav, sretan, dobar, onda će i tvoje misli i tvoje spoznaje se mijenjati. Ćeš vidjeti ono što prije nisi vidio. Spoznavat ćeš tajne koje ćeš otkriti. I ti ćeš ući u sutrašnji svijet sasvim nov. Ne onakav kakav si mislio da jučer da bi trebao biti sutrašnji dan, pa si onda planirao što ćeš načiniti. Ne. Jer ćeš zapravo sasvim neke druge sposobnosti, druge želje i čežnje
druge mogućnosti i druga djela da činiti. Zanimljivo je zapravo da čovjek nije samo stvoren, nego on i stvara. I to ne mislimo samo u tom pogledu da čovjek uzme materiju pa onda nju oblikuje. Uzmeš gips pa praviš kipove. Uzmeš drvo pa napraviš stolicu, stol, prozor, krevet. Uzmeš ciglu pa napraviš kuću. Ne samo to dakle da čovjek oblikuje materijalni svijet, nego da čovjek svojim mislima, da čovjek svojim umom, svojim riječima, promjenom svoga stava, vjerujući u dobro, gledajući dobro, govoreći dobro, mijenja sebe, oslobađa sebe zapravo od mraka i od zastora koji mu ne daju da vidi stvarnost drugačiju. Jer stvarnost oko nas je prebogata, ali mi ju vidimo ograničeno. Zato što je naš um zamračen. Vidimo samo jedan mali segment. Sjetimo se da nam neuroznanost kaže da svega 25% našeg mozga radi. Zamislite kad bi radilo svih 100%. Kolike su to mogućnosti novih sinapsi, novih umreženja, a to znači novih spoznaja. Mi možemo dakle mijenjati i društvo i svijet, ali upravo time da mijenjamo sebe. A sebe mijenjaš kada se okrećeš od nemoralnog prema moralnom, od negativnog prema pozitivnom, od lošeg i zlog prema dobrom, od mržnje prema ljubavi. Mi dakle možemo mijenjati svijet, a da ne moramo praviti užasne revolucije koje pobiju milijune i milijune ljudi i ne naprave ništa novo. Mi možemo mijenjati svijet da nikoga ne ubijamo, nikoga ne žrtvujemo, nikoga onesposobimo, nego naprotiv, da svi postanu braća. Svijet se mijenja onda kad ti drugima praštaš. Onda kad moliš da i tebi oproste. Onda kad ti vjeruješ u dobro koje je u ljudima. E tada se ljudi mijenjaju. I onda kad ti vjeruješ ljudima pa možeš s njima surađivati, živjeti, imati povjerenja u njih, tad se ljudi mijenjaju. Jer se ti promijenio prema njima. Evo nakon ovoga ostaje samo jedno. Aj počmi tako gledati. Ali počmi činiti. E samo će ti tada ove riječi biti sigurno uvjerljive. I ti ćeš biti u njih uvjeren.